protivno sve ide pravno. Moramo biti realni u tim stvarima i da, Rusija je sugovornik, ne moj, ali vjerojatno američki sugovornik. Da se dogovore s Washingtonom, da tu Ukrajinu konačno ostave na miru. Jer do jučer je Amerika imala predsjednika koji je dočekivao novu godinu sa šampanjcem u džakuziju zajedno s Putinom. Ili ovdje, u ovom zemlju. Sad imamo predsjednika koji potpuno drugu priču vrti. Pola Amerike je glasalo za Trumpa. Ja nisam, ne bih da mogu, da sam u situaciji, ali kakve su, to su ogromne amplitude u ponašanju. Prvo imaš američkog predsjednika koji više vjeruje Putinu nego svojim tajnim službama. Onda imaš američkog predsjednika koji uvjerava Zelinskog da mu prijeti trenutna opasnost od Rusije, a ukrajinski predsjednik kaže nemojte dramatizirati, radite nam štetu. Je li ovo što govorim korisno? Ja mislim da je korisno. Hoće li to netko prenijeti? Neće. Tko je ovo do sad prenio? Pa Ukrajinci i malo više Rusi, to je to.